Njihova tuga i patnja traju već dva desetljeća. U novoj epizodi serijala Nestalih donosimo pet potresnih priča o obiteljima koji su izgubili najmilije u Domovinskom ratu. Našla sam u podrumu njegovoj kući i uzela sam je i oprala sam je i smotala i tako sam je metila. Da ima makar... Makar mjesto njega da gledam njegovu košulju što bila na njegovom tijelu. Mara Marijanović u ratu je izgubila sina Martina. Uvijek sam rekla da mi je naći, pa odmah da umrem, samo da njega naći. Mara se nikada nije prestala nadati. Valjda će dragi Bog dati da ćemo mi našu djecu pronaći. Ja živim nadi. Noćas sam lijepi san sanjao, da sam na krilu mog tate spavao. Kako je lijepo i toplo bilo, kako je meko tatino krilo. Hrvatski policajac Marijan Petrovečki pao je u ruke agresora na dan rođenja svojeg sina. Još moj sin se probudio i kad su ga pročitali, a on je rekao, što sam vam ja dečke, jer ako ja cijelu noć sanjam da jedem debelu šnitu kruva s mastijom i gore posipanu sa lukom i paprikom, ja ću danas kod moje kuće jesti, vidjet ću mog sina. Sina nije nikada vidio. Jednom slikan kad je dobio uniformu i kad je dobio pušku. I onda je rekao, tata, slikaj me. Kaže, ako poginem da Dražen ima sliku. Mami. Zadnja vijest o Damiru bila iz Vukovarske bolnice. Ne znam, rekli su nam da nije niko živ. A mislim da nije mogao ni preživjeti onim uvjetima kakvim je. Znala sam, kad sam znala doći u grad, nešto obaviti, vidim dvoje zagrljenih. Šetaju, ja pobjegnem brže kući. 16.9.1991. Stradali su ovdje 17 hrvatskih naših branitelja. U toj postrojbi su bili dečki iz Siska, iz Petrinje i Zagreba. Jer je pet njih kao preživjelo. Dado nije bio jedan od preživjelih. Za njim ostaju samo uspomene. Nije samo njegova mladost uništena, nego i... I moja. Podigneš se, ono, vidiš tu djecu i mislim se, moram živjeti, moram radi njih. Ne živim, nego postojim, jednostavno, samo ko biljka, samo postojiš, to više nije život. Marija Raužan već punih 25 godina traga za posmrtnim ostacima svog supruga Marijana, koji se od 18.11.1991. vodi kao nestao u Domovinskom ratu. Bi saznala jednom istinu, pa bi dobila taj pedalj zemlje, pa bi rekla i djeci, tu je vaš otac, tu se klekni, tu se pomoli. Cvijeće donesi. Možda bi bilo lakše, ali ovako...